Danas je u industrijskoj obrtničkoj školi natjecanje kućne instalacije. Imamo natjecatelje od Istre do Dubrovnika, dakle cijela obala je ovdje, 11 škola. Natjecanju su pristupili učenici završnih razreda, vodoinstalateri, instalateri plina i instalateri grijanja i klimatizacije. Kažete stop, imam tlačit, on će doći s ove. Kako ćete vi na svom razdjelniku, dakle na jednom od ventila, možete ostaviti, ne možete, morate ostaviti kolendar, na koji ćete, dobit ćete svi ovo, na koji ćete ovo zalivati. Jer je sistem klikla. U redu?